čuvaju stražu ispred Varaždinske gradske vijećnice. Neizostavni su sudionici važnih događanja u baroknom gradu, a od 2017. godine nose status nematerijalnog hrvatskog kulturnog dobra. Riječ je o Varaždinskoj građanskoj gardi, povijesnoj postrojbi koja je upravo u ovoj godini imala mnoštvo planova za proslavu 270 godina od utemeljenja. No, velika je proslava morala izostati, a purgari su ipak slavili u manjem obimu, na glavnom gradskom trgu i na Kapucinskom trgu. Purgari su prije svega nematerijalno kulturno dobro Republike Hrvatske. To je status koji smo mi stekli 2017. godine. To je status koji nas obavezuje da nastavimo i dalje raditi kao što smo radili do sad, da čuvamo tradiciju, da čuvamo taj građanski duh koji po meni samo dva grada u Hrvatskoj čuvaju i njeguju. To je Varaždin, odnosno Varaždin i Dubrovnik. Mi smo jako ponosni na tu našu građansku tradiciju. Ponosni smo na tih 270 godina koje sada slavimo, iako to nije točna brojka. Povjesničari dobro znaju i oni bi me morali korigirati. Dakle, kad je Varaždin dobio status od Bele Četvrtoga 1181. godine, slobodnog kraljevskog grada, morao imati naoružanu četu. To je bilo pravilo. Međutim, povjesničari su uveli jedno pravilo koje je takvo kakvo je, a to je da ne smije biti prekid dulji od 10 godina u nekakvim materijalnim povijesnim artefaktima da bi se moglo povijesni slijed pratiti. Mi smo stoga uzeli kao referentnu godinu upravo 1750. kad je carica Marija Terezija svojim ukazom naredila da se Varaždinska građanska garda ima osuvremeniti u naoružanju. Već sama ta riječ govori da smo mi bili prije, ali doduše sa nekakvim starijim, skromnijim naoružanjem. Eto sad, zahvaljujući Mariji Tereziji 750. smo dobili moderni naoružanje. Postrojili su se na korzu purgari i dali prijavak svom nadzapovjedniku, varaždinskom gradonačelniku Ivanu Čehoku. To je jedan od najozbiljnijih zadataka koje gradonačelnik ima, dužnosti, ali rekao bih zadovoljstva, jer naši varaždinski purgari su oznaka identiteta ovoga grada, jedna od najstarijih takvih udruga građana, samoorganiziranih udruga građana, koja je u povijesti zapravo štitila grad, ali možda to manje ljudi znaju, zapravo iz purgara su nastale i druge ustanove. Oni su napravili prvo pjevačko društvo i svoj orkestar imali. I evo sad, nakon toliko godina, nakon zapravo tri stoljeća, dobivaju konačno i svoj purgarski marš našega maestra Davora Bobića, tako da mislim da ove godine stvarno na jedan posebno svečan način svoj rođendan proslavljaju zajedno sa svim nama građanima. Oni su i turistička atrakcija ovoga grada i dobro je da imaju konačno i svoju zvučnu pozadinu. Originalni notni zapis Purgar marša varaždinskog skladatelja Davora Bobića, nastao za rođendan Purgara, čuvat će se u Državnom arhivu i Gradskom muzeju i kao uspomena na slavljeničku godinu. Ja sam imao neki način, kad sam skladao Purgar marš, prije svega viziju njihovog hoda. To je dostojanstvena garda i mislim da sam, barem tako ja tvrdim, da sam pogodio karakter i obraz stvarno jednog posebnog suvenira za grad Varaždin, i nekako mislim da se u tom maršu će se prepoznati i snaga i borbenost i korak, ali i neki način emotivna privrženost Varaždinu, poglavito u zadnjem triju gdje sam stvarno, ja mislim, muzički jako pogodio karakter tih varaždinskih purgara, njihovih slika, fotografija, i ne znam, dao sam stvarno sve od sebe da pogodim upravo taj ugođaj. Velika je to stvar da imamo stvarno već 270 godina da ta garda postoji, i vjerujem da sam evo pogodio neki način upravo, ja bih rekao, atmosferu, neki način njihov gard koji jesu. Jako sam evo uzbuđen, jako sam ponosan da je opet i ovaj jedan uradak iza mene. Velika stvar osobno i za grad i za njih, ali prije svega velika stvar za mene kao autora. Na Kapucinskom trgu glazbeni su poklon Varaždinskoj građanskoj gardi izveli glazbenici pod vodstvom profesora Varaždinske glazbene škole Netom Umirovljenika, koji je i posljednji ove godine povukao uzicu purgarskog topa. Purgar marš je ona kako smo ga mi odmah procijenili na prvu izvedbu Bobićevski. Bobićevski, inače odličan. Odličan marš, ima svoje elemente, unutra lijepu temu, ima jedno krasno. Tako smo vrlo zadovoljni, a vjerujem i maestro isto.
I dok purgari svoje aktivnosti i pripreme održavaju u prostorima udruge u Pavlinskoj ulici, u gradu Varaždinu planiraju i uređenje dodatnih prostora za gardu kao gradsku prepoznatljivu povijesnu atrakciju. Oni su imali dakle prostorije u samoj gradskoj vijećnici, ali onda je to stvaralo dosta poteškoća s obzirom na to da je to štićena zgrada sa umjetninama, pa su onda izašli van iz njih. Dakle, moramo pronaći neki prostor koji bi zapravo bio i mali, kao što ste vi rekli, muzej, odnosno jedan mali memorijalni prostor, tako da svi mogu vidjeti zapravo tu bogatu povijest grada. O tome razmišljamo sa našim muzejem, dakle to moramo s njima dogovoriti jer ipak riječ o povijesnoj baštini, tako da se ja nadam da evo u sljedećih nekoliko godina ćemo uspjeti njih i trajno smjestiti. A što se tiče njihova rada, oni su se dosta otvorili prema javnosti, evo od kako je zapovjedni gospodin Loparić, dakle surađuju sa školama, idu u škole, rade radionice s djecom, evo ima sad i ženska, ima i husarska postrojba, dakle puno su se više otvorili javnosti nego prije. Nadaju se purgari kako će iduće godine slaviti s prijateljima iz ostalih povijesnih postrojbi Hrvatske u baroknom gradu, kada već ove godine velika slavljenička proslava nije mogla biti održana. Planiraju promociju monografije, koja će i kao Purgar marš ostati u trajnu uspomenu na slavljeničkih 270 godina Varaždinske građanske garde.